koji su naši, našega predstavnika za Hrvate ovdje u Austriji, Miro Kiklicu. Pozdravljam našeg domaćina, predsjednika Podravskog Posavlja Grupa i pozdravljam upravo Austro-Hrvatske zajednice. Prije nego li krenemo sa temama, budući da je danas dan grada Vukovara, obilježavanje grada Vukovara, htio sam da minutom šutnje odamo počast ispriječenja prema braniteljima, počast minutom šutnje. Pa evo. Neka im je vječna slava i hvala. Evo, dakle, osvrnut ću se na točku 2, Hrvatski Palat. Imamo, znači, organizirani dvore na Savu, imamo bajbu, nema školu za hvalanje, jer je potvrđena, tako? 98. Dobro. Nastup Budova, što sam vas već zamolio da se javite. Busovača već je. Evo, osim prijedlog svečane manifestacije u obliku mimohoda koja bi se održala nakon Uskrsa. Plan nam je pozvati sve naše udruge ovdje u Austriji, isto tako udruge iz Bosne i Hrvatske. Dakle, svečan je mimohod bih krenuo od Štefanstoma do Ambov. Pred našu crkvu bi trebalo da bude pozornica gdje bi se održala smotra folklora. Tim putem bi se predstavila sva naša kulturno-umjetnička društva sa njihovim nošnjama. Za sve ovo potrebno je ishoditi dozvolu magistrata, a ostale tehničke i organizacijske detalje dogovorili se u neradnom periodu. Planiramo imati naše štandove sa hranom i pićem, eventualno i našim rekvizitima. Prilog koji ostvarimo podijelio bi se našim udrugama svakako treba dopuniti sadržaj. Prilog dati na glasanje, a koji treba izglasati za organizacijski odbor koji bi se lagano mogao pripremati za komunikaciju.